Dobrodošao u klub, gospodine vanjski ministre. Mi smo u šoku već nekoliko godina od vaše ignorancije i bezobrazluka. Kako je to stvarno rekao? Inače, njegov državni tajnik, osoba broj 2 u ministarstvu, je bio u mom uredu sa mojim suradnicima prije 2 dana. Dakle, državni tajnik Ministarstva vanjskih poslova Finske. On to nije rekao. On to nije rekao. Dakle, vidio sam točno što je pričao, s njim su razgovarali moji suradnici. Kak sad to? Evo i mi smo u šoku. U šoku smo što ih boli neka stvar za nas. Već godinama. U šoku smo ono što se ponašaju prema nama kada smo članica Arapske lige, uz dužno poštovanje, a ne članica NATO-a i Europske unije. U šoku smo što nas svaki puta opstruiraju kada tu temu dižemo na dnevni red i pokušavamo privući pozornost. Ja sam u šoku zbog ponašanja hrvatske vlade i Plenkovićevog dijela HDZ-a. U šoku sam. Dobrodošli ono u šokirane nacije. Kao Škamp je na minus 70. Sad vidiš kako je, druže. A zašto vam se čini kada govorimo o međunarodnoj zajednici, Europskoj uniji, da nemaju interesa razriješiti situaciju u BiH? Šira priča, ali neću o njoj govoriti. U biti me se ne tiče. Imam svoj problem, izvoli ga riješiti. Dok ga ne riješiš, dok mi ne daš garanciju, ne možemo dalje. Pa tako se ponašaju sve države u Europskoj uniji kad mogu. I kad imaju vlast koja ima gard, stav, karakter da se tako postavi. Dakle, sad smo došli do toga da mudrujemo. Nije mudro. Nisam ja mudrac, nisam starac Zosima, nisam ono jurodivi iz romana Dostojevskog. Ja sam hrvatski predsjednik. Hic Rhodus, hic salta. Dakle, tu je situacija u kojoj moramo reagirati.